Dragi nebeski Oče, dok se budim u svjetlosti novog dana, uzdižem svoje srce u zahvalnosti Tebi. Zahvaljujem Ti za dar još jednog dana, za dah u mojim plućima i snagu u mom tijelu. Pomozi mi da ovaj dan iskoristim kako bih proslavio Tvoje ime i služio drugima s dobrotom i ljubavlju. Gospodine, vodi moje korake danas, podari mi mudrost za donošenje dobrih odluka, hrabrost za suočavanje s izazovima i srce ispunjeno Tvojim mirom. Neka me Tvoj Sveti Duh ispuni tako da mogu hodati Tvojim putevima i širiti Tvoje svjetlo svima s kojima se susretnem. Oprosti mi za sve pogreške koje sam učinio i pomozi mi oprostiti onima koji su mene povrijedili. Neka budem odraz Tvoje milosti i milosrđa u svemu što radim. Čuvaj me od iskušenja i oslobodi me od zla. Oče, molim za Tvoje blagoslove i zaštitu nad mojom obitelji i prijateljima. Čuvaj ih od zla, podari im dobro zdravlje i okruži ih svojim mirom i ljubavlju. Pomozi im osjetiti Tvoju prisutnost i da ih vodiš u njihovim životima i neka Tvoja milost bude nad njima u svemu što rade. Svoje pouzdanje stavljam u Tebe i znam da si uvijek sa mnom. Pomozi mi biti svjestan Tvoje prisutnosti i vodi moje korake putem dobra. Neka moje riječi i djela danas budu Tebi ugodna. Ojačaj moju vjeru, Gospodine, da Ti mogu dublje vjerovati svakim danom, sve više i više. Pomozi mi osloniti se na Tvoje obećanja i sjetiti se da si uvijek vjeran, čak i kad ne vidim put. Pomozi mi hodati vjerom, a ne vidom, znajući da Ti sve radiš za moje dobro. Zahvaljujem Ti, Oče, na Tvojoj beskrajnoj ljubavi, brizi i milosrđu. Predajem ovaj dan u Tvoje ruke i molim Te da me blagosloviš i štitiš. Dragi prijatelji, budite slobodni i u komentarima napišite zahvalnost Bogu za ovaj novi dan. I svakako svojim dragim prijateljima podijelite ovaj video da i oni započnu ovaj dan s ovom divnom jutarnjom molitvom. Bog vas blagoslovio.